Mjeseca od preuzimanja vlasti sasvim je dostatno za ocjenu rada nove vlade. Nisu to neki novi ljudi, već kadar koji je u vrhu države i sabora već 10 godina i vrlo dobro poznaju problematiku, ustvrdio je HDSSB-o predsjednik Vladimir Šišljagić na stranačkom skupu u Piškorevcima. Obećali su, kaže, brda i doline, najavili poseban odnos prema Slavoniji i Baranji, a odbacili sve HDSSB-ove amandmane. Najveći gubitnik državnog proračuna je poljoprivreda. Slavonija i Baranja opet ostala zakinuta i opet se najviše sredstava usmjerava negdje drugdje i opet to ide po političkoj liniji. Govorili su, kaže Šišljagić, o pravdi i pravednosti, a kada im je narod dao priliku na izborima provoditi vlast, započeli su sa zapošljavanjima u državnoj upravi bez javnih natječaja po stranačkoj pripadnosti. Najavili su, kaže, borbu protiv otpuštanja radnika, a nezaposlenost doseže 350.000. Umjesto plana 21 i boljeg života, dobili smo skuplji život, poručio je pak Zoran Vinković. Ali ono što ste mogli vidjeti u ovih nekoliko mjeseci nove kukuriku vlasti, a ja bih nazvao vlasti iz kokošinjca, da se za ovu Slavoniju ništa bitno nije promijenilo i da je HDZ identično SDP. Narod mora znati što se radi bez obzira koliko u državnoj blagajni bilo novca. Ako se novac dobro usmjeri, bit će i rezultata, tvrde u HDSSB-u, a ne da se, kako kažu, baca i odlazi u privatne džepove, što je bio slučaj u prethodnim godinama. HDSSB je takvu politiku davno osudio, zaključeno je na skupu.